Na zadnjoj sjednici ovog saziva općinskog vijeća Dobo Istok vijećnici nisu postavljali vijećnička pitanja, te bez rasprave većinom glasova su prihvatili rebalans budžeta općine za ovu godinu, nacrt budžeta za narednu i odluku o njegovom izvršenju. Razlog ovako ranijeg donošenja nacrta jeste naša procjena je da će se veoma teško formirati ili da će vijećnici dobiti mandate do kraja 12. mjeseca, tako da imamo spreman prijedlog, on neka ide u raspravu, a ako Bog da oni vijećnici koji budu izabrani na lokalnim izborima, oni će usvajati, odnosno mijenjati ili ne mijenjati ovakav prijedlog nacrta. Također, ono što je značajno istaći je da danas imamo i rebalans budžeta općine Dobo Istok i on iznosi oko 4 miliona i 200.000 kunskih maraka. Moram reći da je ovo do sada najveći budžet općine Dobo Istok od njenog osnivanja. Razlog rebalansa je povećanje prihoda. Vijećnici su razmatrali prijedloge rješenja u konačnom imenovanju predsjednika i člana upravnog odbora Doma zdravlja Dobo Istok, informaciju o izvršenju budžeta općine za period januar-septembar 2020. godine, informaciju o prinosima proljetne sjetve i pripremnim aktivnostima za jesenju sjetvu. Razmatrane su i informacije o uspjehu učenika, postignutim rezultatima i upisu u prve razrede osnovnih i srednje škole. Četvorogodišnji rad općinskog vijeća Dobo Istok predsjedavajući Ferit Konjić je ocijenio uspješnim. Mogu biti ponosan na sve vijećnike u svom nekakvom radu, jer i pored različitog mišljenja i stavova, mislim da su sve naše diskusije bile na nivou, da kažemo, ljudskih kulturnih obraćanja. Evo, ove godine je počela sa radom osnovna škola u Lukavici Rijeci, a mi smo kroz svoj rad donijeli odluku za izgradnju škole u Lukavici Rijeci. I druga stvar što mislim da smo poslije dugogodišnjeg pokušaja donošenja odluke o nazivima ulica i trgova, mi smo u ovom sazivu uspjeli to okončati. I ovaj saziv općinskog vijeća Dobo Istok ostaće upamćen po više odluka koje su bile dobra osnova za snažan razvoj Dobo Istoka.